hladno, hladno. Evo sad će se to malo zgrijati. Nego, malo sam isto pričati o prvenstveno kad je snijeg ovdje u Engleskoj, barem ovdje u ovom dijelu gdje sam ja, gdje se mi nalazimo. Kad padne snijeg, znači, kad snijeg padne, totalni je kolaps. Totalni je kolaps u cijelom ovom kraju, recimo, jedan od primjera je, kad je pao onaj prvi snijeg pa je žena išla na posao, zvali su je jer jedan dečko koji radi tamo kod njih na poslu, koji živi, a nekih možda 2 km, 3 km od posla, nije se usudio ići na posao zato što je pao snijeg i ono, totalni kolaps. Nije to bez veze, zato što u većini slučajeva ovdje ljudi nemaju ono, zimske gume, ljetne gume, nego imaju cijelo sezonske gume. Dosta slučajeva ćete vidjeti da su recimo gume ono kompletno zraubane i samo što žice ne vire van. Tako da su njihove gume recimo u jako lošem stanju, lošoj situaciji. Tako da to nije recimo ništa čudno. Jel? Obično na cesti je stvarno kolaps kada padne i skroz malo snijega, još pogotovo kada ovako stisne 0 ili 1 stupanj. Ja se još malo smrzavam, ali sad će se auto brzo zagrijati. Ali dobro, ono što sam u biti htio reći je da je tu totalni kolaps kad padne snježak. Dakle, i centimetar debelo i kad stisne ova hladnoća malo oko 0 stupnjeva, to je totalni kaos. Znači, ono, kaos. Neko je u prošlom videu bio napomenuo da je zanimljiva ona okolina tamo gdje sam šetao uz rijeku Temzu, tako da sam planirao ako bude malo ljepše vrijeme ovaj vikend pa bi možda otišao posnimiti taj, recimo, privatnu cestu, private road, kako oni kažu, jer obično su kuće u takvim ulicama onako dosta drugačije. Tako da ću probati to vam podijeliti i ništa, to je to za ovaj video. Idemo doma s posla, ljudi, šta da vam kažem, vidimo se u sljedećem videu.